Logično je da će se prije ili poslije dogoditi problem nesanice. To može biti vezan i za trudnoću i za dojenje. Koje to biljke možemo koristiti? Nažalost, neke od uobičajenih biljaka dosta su limitirane u trudnoći i dojenju, primjerice valerijana, odnosno odoljen. Biljka koju možete koristiti bez straha je matičnjak, ali tada se sugerira da veću dozu uzmete točno na večer. Na primjer, ako se radi o ekstraktu koji je tekući ekstrakt, nećete raspodijeliti to 3 ml tijekom dana pa da uzimate 1 ml 3 puta dnevno, nego ćete logično uzeti cjelokupnu količinu od primjerice 3 ml na večer, otprilike nekakvih sat do 2 prije samog spavanja. To možete koristiti bez ikakvog straha. Od mikronutricije, logično kao i kod tjeskobe primjerice i stresa, možete koristiti magnezij koji koristite svejedno je kada, no imajte na umu da on ne djeluje akutno, da mu treba nekoliko sati da se apsorbira, pa tada magnezij obično uzmemo popodne da bismo bili smireniji na večer. Magnezij određujemo njegov manjak ne toliko biokemijski, jer određivanje u krvi je manje relevantno u procjeni njegovog manjka, nego najčešće simptomatski. Primjerice, ako se osjećamo da imamo grčeve u nogama, pogotovo po noći, ako osjećamo pomalo nemirno srce, a da ne postoji organski uzrok, znači uvijek treba naravno u takvim situacijama konzultirati se sa liječnikom, i naravno isto općenito jedan osjećaj poput treperenja, hajmo to tako opisati, to mogu biti subjektivni, ali vrlo i objektivni znakovi manjka magnezija. Doza od 300 do 400 mg bit će potpuno dovoljna.